onda ne može. Ajde malo samo, bravo. Još malo? Onda vidim ovaj natpis. Betlehemsko svjetlo predstavlja simbol mira, dobra, vjere, ljubavi i od 1992. godine ono dolazi u našu domovinu zahvaljujući Savezu izviđača Hrvatske, pa i ovoga puta zahvalan sam im što su nastavili ovu tradiciju. Hrvatski sabor pokrovitelj je isto tako od samih početaka dolaska Betlehemskog svjetla i nadam se da će tako biti i u buduće. Betlehemsko svjetlo simbolizira povezanost među narodima, među državama, ono simbolizira zajedništvo, ono simbolizira mir, dobro, vjeru i ljubav, sve ono što nam u ovim teškim trenucima zaista iskonski treba. Ove godine drugačije nego svih prijašnjih godina, nalazimo se ispred katedrale koja je stradala u potresu, živimo sa velikom epidemijom, cijeli svijet u stvari povezan je jednom velikom nesrećom. I upravo vjera, ljubav, međusobna povezanost, dobrota može život učiniti boljim, da izdržimo i da sve ovo prođe. Tako da zahvalan sam, još jednom ponavljam, Savezu izviđača Hrvatske. Drago mi je da su i ove godine nastavili sa ovom tradicijom, a kao predsjednik Hrvatskog sabora sa velikom radošću i ponosom sudjelujem u tome. Vas radosno pozdravljam ispred naše zagrebačke prvostolnice na treću nedjelju Šašća, to je nedjelja radosti, gaudete. I radujemo se danas svi zajedno, jer opet u našu prvostolnicu, kapelicu za Kristije, unosimo betlehemsko svjetlo, svjetlo ljubavi, radosti i nade.